Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Umjetnost i kultura za mlade naziv je natječaja koje je Ministarstvo kulture otvorilo sredinom prosinca. Sredstvo osigurava Europska unija i to kroz operativni program Učinkoviti ljudski potencijali od 2014. do 2020. Ukupni iznos bespovratnih sredstava iznosi 18 milijuna kuna. Europska unija pokriva 85%, Ministarstvo kulture 15%, a mogu se prijaviti gradovi, općine, županije, kulturne ustanove i organizacije, kao i organizacije civilnog društva. Natječaj je otvoren do kraja veljače. Ovo je trenutak možda da promoviramo i da proširimo vijest o tom natječaju iz razloga što je u principu potrebno da se mladi uključe u kulturna događanja, jer činjenica je kad idete na otvorenja izložbi, obilazite muzeje, vrlo je malo mladih. Ova godina u Novogradišku bolnicu je donijela i dobre vijesti. Nakon što je upravo u Novogradiški rođena prva beba, djelatnike bolnice iznenadila i vrijedna donacija grada Nove Gradiške te Brodsko-posavske županije. Riječ je o EKG uređaju te aparatu za kapilarno određivanje laboratorijskih nalaza. Vrijednost donacije ukupno je 30.000 kuna. Te uređaje dugo očekujemo, one nam znače da možemo zaokružiti u stanjima hitnoće svoje potrebe za detaljnim dijagnostičkim pretragama, u tom smislu da ne posuđujemo više po različitim odjelima, nego da imamo svoje za svoje potrebe, kako za potrebe rodilišta, tako za potrebe i dječje sobe. Ovo su uređaje koji će se koristiti na te dvije lokacije i uključujući potrebe pedijatrije. Danas smo svi izuzetno sretni i ponosni jer su i grad i županija uz nas. To su pokazali svojim velikim činom donacije našoj bolnici, našem rodilištu. A znamo da je rodilište zapravo najljepše, najsretnije mjesto u bolnici. Ova donacija je znakovita jer u rodilištu se rađa novi život. Znači, mi svake godine krećemo iz početka sa našom novom dječicom i nadamo se da ovako, uz ovakve donacije, da ovo neće biti izolirani primjer za sada, da će nam se i druge ustanove pridružiti. Hrvatska je ove godine osvojila zlatnu medalju na svjetskom prvenstvu u rukometu na pjesku. U završnoj utakmici svladali su četverostruke svjetske prvake Brazilce. Zanimljivost je u činjenicu da se radi o novom sportu za koji većina prosječnih građana niti ne zna, je da je izbornik Brođanin. Riječ je o Davoru Rokavecu, koji je svoju karijeru prvo počeo u klasičnom rukometu, zatim kao igrač hrvatske reprezentacije u rukometu na pjesku, a od 2011. u funkciji izbornika. Od tada do danas Hrvati samo nižu velike uspjehe. I od tada do danas svake godine smo bili na nekom od velikih natjecanja i svaki put smo donijeli medalju. Mi smo sad trenutno četverostruki europski prvaci za redom i ove godine, znači 2016. smo osvojili po drugi put i svjetsko prvenstvo, tako da smo aktualni svjetski i europski prvaci i nadamo se da ćemo iduće godine na svjetskim igrama ujediniti sve tri titule, da ćemo i te svjetske igre osvojiti. A ovogodišnji 22. božićni malonogometni turnir Unika osiguranje kroz 5 dana okupio je čak 121 ekipu u 9 kategorija, što je najviše do sada. Tako je u dvije dvorane ukupno odigrano preko 350 utakmica u kategorijama limačića, limača, mlađih i starijih pionira, kadeta, juniora, seniora te veterana preko 35 godina i onih preko 50 godina starosti. Naravno da je najviše momčadi bilo u seniorima, njih 24, dok je ove godine nagrada za pobjednika bila iznimno bogata i iznosila 45.000 kuna. Do nje je došla Pizza Cat Mars, koja je s 3-2 u finalu bila bolja od Alfa Gradnje. Kod veterana preko 35 godina starosti do novog naslova pobjednika došla je Teri Trgovina. Po prvi puta su seniori na božićnom turniru igrali po futsal pravilima sa 4 igrača u polju, dok je sve organizirao malonogometni klub Brod 035. Za prvu godinu smo, smatram, napravili vrlo kvalitetan turnir. Doveli smo vrlo kvalitetne ekipe, doveli smo mnoge reprezentativce, kako Hrvatske, tako Srbije, Bosne i Hercegovine, Makedonije. Po najbolje igrača svake republike bivše. Znači, jednostavno smo napravili strašnu stvar. Ali, evo,
imali smo težak put, imali smo propusta. Ovim puta se ispričavam svima onima kojima smo možda nenamjerno jednostavno učinili nešto u tom trenutku. To su sve bile sitne stvari, ali evo, kažem, ponavljam, prvi puta je, nemamo iskustvo. Do kraja dana očekuju nas većinom sunčano vrijeme, a poslije podne porast na oblake. Vjetar slab, najviša dnevna temperatura zraka većinom između 5 i 10 Celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u ovom pregledu vijesti. Hvala što ste bili s nama. Želimo vam ugodan nastavak dana.